Gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege. Dakle, rekoh prošli put i zadnja misao je bila da se problem HOS-a mora riješiti u Drugom svjetskom ratu. Drugi svjetski rat su Srbi i Hrvati dočekali u zajedničkoj državi. Koliko ta država vrijedi, koliko im je značila i jednim i drugim najbolje govori sam početak tog Drugog svjetskog rata u koji država ulazi potpuno nespremna, bez plana, bez ideje, doduše i bez želje da ratuje, ali u rat je uvlače agenti engleske tajne službe u liku trojice jugoslavenskih zrakoplovnih generala Simovića, Ilića i Mirkovića. Oni izvrše državni udar, puč, Hitler reagira vrlo žestoko, 6. travnja napada Jugoslaviju, Jugoslavija kapitulira u kratkom roku, formalna je kapitulacija 17., ali zapravo već 12. je general Kalafatović naredio generalu Jankoviću i Aleksandru Cincar Markoviću da potpisuju bezuvjetnu kapitulaciju. I sad dolazi vrijeme i dolaze događaji o kojima treba dobro razmisliti pa donijeti odluku i o HOS-u i o mnogim drugim političkim stvarima i događajima kod nas. Naime, tada hrvatski nacionalisti pokušavaju stvoriti svoju državu. Tada srpski nacionalisti, odnosno kompletan srpski narod napada tu državu isto kako su napali nas 90. 91. godine kad smo pokušali stvoriti državu, doduše ne isto nego puno žešće jer su bili spremniji, bili su krvoločniji, imali su 100-tinjak četničkih pododbora na prostoru nezavisne države Hrvatske i počinju bjesomučni pokolji hrvatskog naroda, što mi slavimo nekakvim antifašizmom. A ja rekao prošli put i 3 puta ponovih, da su ti Srbi prvi hitac ispalili na talijanske fašiste 19.12. te iste godine, znači pola godine prije toga, a prije i svo to vrijeme se lijepo i uspješno družili sa Talijanima, pregovarali. Najznačajnije je spomenuti Otrički i Benkovački sporazum koji hrvatska historiografija namjerno izbjegava spomenuti jer je tamo suradnju sa Talijanima uz četnike potpisao kasniji Brozov general Đoko Jovanić. Oni se dogovaraju kako će Talijani odcijepiti komad hrvatskog prostora i priključiti ga Italiji. Vrlo zanimljive događaje, danas je 7.8.5. 1941. godine talijanski okupacijski list San Marco koji izlazi u Splitu na prvoj stranici objavljuje kako su dva srpska predstavnici srpskog naroda, Niko Novaković Longo i Boško Desnica u ime 100.000 pravoslavnih Srba traže da se Knin i okolina sve da se priključi Italiji. Ja trebam zbog gospode Klasića i kompanije navesti da ustaše u Knin ulaze tek 22.5. nešto kasnije. Što za to vrijeme Broz radi? On je prvo vrijeme potpuno miran, poštujući sporazum Ribbentrop-Molotov, sve dok Hitler ne napada Sovjetski savez, njega nema, kad ulazi u rat. Taj jednostavni rat Srba i Crnogoraca protiv ostalih, on ga pravi raznolikim ratom. Umjesto običnog građanskog rata tu nastaje bratoubilački rat jer se kolju Hrvati na relaciji ustaše partizani, jer se kolju Srbi na relaciji četnici partizani. On pokušava podići sam narod, krenuti u takozvanu narodno-oslobodilačku borbu, u čemu nažalost uspijeva. Nijedna država u okolini u tome nije uspjela, iz istog razloga su imali neuporedivo manje žrtve nego li mi. Prošli put sam rekao Bugara poginulo 20.000, zahvaljujem se kolegi Joziću koji me ispravio jer je Bugara na početku rata bilo nešto manje, ali princip je isti. Na jednog poginulog Bugarina gine 50 Jugoslavena. Da objasnimo i zbog čega neuporedivo manje žrtve imaju Albanci i Makedonci, radi toga što Broz nije uspio podići narodni ustanak u Makedoniji, u Kosovu. Neću objasniti sad zašto, bit će prilika drugom zgodom. Uglavnom, unatoč tome što blaže prolaze Makedonci, Albanci, Jugoslavija izlazi iz rata sa 1 milijun žrtava. Rasprava je li Broz najveća povijesna ličnost ili najveći ratni zločinac. O tome se može raspravljati, ali je nedvojbeno da je on najveći luzer u povijesti ovih prostora. Stvorio Jugoslaviju, Jugoslavija se raspala, stvorio nesvrstani se raspali, uveo komunizam, komunizma nestalo. 9.9.1943. godine kapitulira Italija. U štabu Josipa Broza William Bill Dickin, engleski oficir za vezu, prima kapitulaciju 200.000 talijanskih vojnika. Broza neće obavijestiti o tome. Da je Broza obavijestio, Broz bi pokupio sa svojom vojskom masu ratnog materijala, znači saveznicima je draže da to pokupi Hitler i ustaše nego li njegov saveznik Josip Broz. Zarobljeno oko 50.000 Jugoslavena u talijanskoj vojsci, Churchill ne pusti ni jednog, iako se svi ko jedan hoće vratiti
priključiti se Brozu u takozvanom narodnooslobodilačkom pokretu. To je njegovo djelo, a bit će prilike razgovarati i o liku i o djelu. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Kako